Osječka ljevaonica željeza i tvornica strojeva je utemeljena 1912. godine kao tvornica za proizvodnju i popravak poljoprivrednih strojeva. Svega 14 godina kasnije Olt je tržištu počeo nuditi plugove i sijačice vlastite proizvodnje, a okrenut potrebama individualnih poljoprivrednika, da bi vrlo brzo permanentnim razvojem započela i proizvodnja širokozahvatnih strojeva za velike kombinate i poljoprivredne sustave. Olt tako danas proizvodi plugove, ravnjake i obrtne, sijačice za žitarice, kukuruz, šećernu repu, suncokret i soju, međuredne kultivatore, tanjurače od 2 do 7 metara zahvata, sjetvo pripremače, utovarivače stajskog gnojiva, vodotornjeve, termoizolacijska vrata, opremu za klaonice, metalne, odnosno čelične konstrukcije. Olt se ponosi sa 140 zaposlenika, vrhunskih stručnjaka područja koji uz visoku kvalitativnu proizvodnju jamče tehničku i tehnološku superiornost proizvoda, visoku pozicioniranost na domaćem i svjetskom tržištu poljoprivredne mehanizacije.